da, spomenuo sam već taj niz, ostvario vrlo lijepe rezultate, 8 pobjeda, 2 traži Jelavića, ipak je to zaustavljeno ispred. Vrlo jasna i ocjena i stav Hajdukovih čelnika kluba. Mislim da je to velika stvar i za splitski nogomet i za Boku, kojeg dugo nije bilo, koji je 4 godine, osim povremenih novinarskih izleta u nogomet, takav onda potvrđuje svoj ugled vrsnog nogometaša. Šoljić je tamo. Pa kreće. Šoljić. Vrdoljak sada iz prve i nije uspio. Ponovo Grgić, a uzvraća Hajduk. Pejić stoji na... U posljednjoj utakmici Zagreba protiv Rijeke u Kranjčevićevoj, Ivicu Vrdoljaka došli su, odnosno došli su gledati Šarbini, ali su vidjeli odlikog igrača Viška, Bartolović, ali ovaj put pročitana namjera. Opta na bok za... Teško nas neko može uvjeriti da igrač koji je u situaciji, koji je potljao s loptom, ipak je uspio zadržati, nije u zaleđu Bušić. Hrgović, Hrgović sve više na polovici Zagreba, evo ga pred kaznenim prostorom. Hrgović, to je uspio blokirati Šoljić. U loptu, onda izbija Živković. Naravno, ali evo novog ubačaja, ovaj put za kratko izbačeno. Zagreb potpuno preuzima Musa. Munjoz, prekršaj Šoljića. I sada će i Šoljić biti nagrađen za ovaj start opomenom suca Brune Marića. Kosta je ovdje pored terena, ponovo Zagreb s igračem manje i ovo ne izgleda, osim da zaslužuje dobru ocjenu za ovo što pokazuje večeras na Poljudu. Ivričić, izbio je Šoljić, zaustaviti Hajdukovog napadača. I dalje Munjoz, ubačaj u sredinu, zaustavlja Šoljić. Munjoz, lijepa akcija sa Musom, Šoljić kreće na tu loptu i uspio je dostići Šoljić, ipak Munjoz. I sada Šoljić, koji je 24 kluba, Hajduk je nositelj u toj skupini. Albanija, Crna Gora, Makedonija, Malta, Andora, San Marino mogli bi dati suparnika Hajduku u tom prvom pretkolu. Poznavajući Ivana Pudara, sasvim sigurno ne želi doživjeti šok i neugodan rezultat u srazu s momčadima iz tih zemalja. Važno. Munjoz. Nije to prošlo iza leđa obrane Zagreba. Ivričić, da vidimo Živković za Hrgovića. Boris Pelajić, Stojkić se također žuri vratiti loptu u igru. Spominjao sam već tih 2, jedan je najčešći, mislim 5 puta da je... Uspjeva još uvijek kontrolirati loptu Munjoz.
I onda novi ubačaj i ponovo lopta. Početkom u 14. Uprava Enka Lučko poziva navijače.